Draga braćo i sestre, danas na cvjetnicu u kojoj razmišljamo o Kristovoj muci, svaki komentar, svako tumačenje suvišno. Stvari su potpuno očite. I tu se nema što ni oduzeti, ni dodati. Jedino možemo postaviti pitanje zašto. Zašto čovjek ubija Boga i zašto Bog dopušta da ga čovjek ubija? Vrlo jednostavno. Čovjek ubija Boga jer želi postati Bogom na ovoj zemlji. Želi biti onaj koji će odrediti što je dobro, što zlo. Ali gledajući prvenstveno svoj interes u tome. A Bog dopušta da ga čovjek ubija samo zbog jednog razloga. Jer ga ljubi. Jer ga poštuje. Jer ne može protiv svojeg djeteta. I Bog nikad neće promijeniti svoju odluku. Uvijek će dopuštati da ga vrijeđamo, da ga pljujemo, da ga udaramo, da ga razapinjemo, da ga se odričemo, da ga prodajemo. Samo zbog jedne stvari. Jer nas ljubi. Hoćemo li mi pred tom ljubavlju koja nije dovoljno ljubljena ostati isti kao što smo do sad bili? To ne ovisi o Bogu. To ovisi o svakome od nas. Svaka naša riječ, svako naše djelo, svaka naša gesta je u biti odgovor na Božju ljubav. Na nama je, brate i sestro, kakav će taj odgovor biti. Bog nas čeka.